Jedna minuta dnevno pozitivnih misli za svijet i hranjenje ptica. Dva lagana načina da vas svemir nagradi. Hranjenje ptica. Postoji jedan moćan alat za privlačenje obilja, koji je poprilično podcijenjen, no njegovi blagoslovi su zaista neprocjenjivi. Ovaj alat u vašem domu može unijeti mnogo više obilja i sreće kada se koristi na svakodnevnoj bazi. Hranjenje ptica. Bi li ikada pomislio na takvo nešto? No ipak vrlo je moćno. Nije velika mudrost da sve što šalješ u svemir, svemir ti vraća. U drevnim zapisima Vastua često se preporučuje hranjenje ptica jer na taj način dijelite obilje sa svemirom. Možete hraniti i druge životinje, no ptice su specifične zbog toga što lete i time s mnogih strana svijeta privlače obilje u vaš život i dom. Vjerovatno se pitaš da li to zaista djeluje. O da! Možda nećeš vjerovati, ali otkada smo svakodnevno počeli hraniti ptice, u život nam prirodno dolaze sve više i više blagoslova, ali i više bogatstva. Osim toga, nije li lijepo gledati ptice i slušati kako cvrkuću na prozoru? Ako se odlučite za taj korak, budite sigurni da ćete dobiti najbolje rezultate vašeg dobronamjernog čina, te imajte na umu ova dva pravila. Pod 1. Hranjenje ptica hranom koja je najblagotvornija za njih. Nikada ne hranite ptice hljebom ili ostacima vaše hrane. Ovo može biti vrlo opasno za njih i može uzrokovati bolest i smrt za mnoge ptice. Najbolje ih je hraniti sa sirovim sjemenkama i žitaricama. Riža je posebno blagotvorna, budući je povezana sa božicom koja predstavlja bogatstvo. Osim toga, riža je vrlo ukusna i nutritivna, kako za male tako i za velike ptice. Pod 2. Ptice možete hraniti na bilo kojoj strani svijeta, no ako želite najbolje rezultate, hranite ih na sjeveru, sjeveroistoku ili istoku. Ove strane svijeta povećavaju obilje, bogatstvo i vrlo su blagotvorne za zdravlje. Pošalji svoje pozitivne misli svemiru. Šta učiniti u situaciji kada nemate mogućnosti hraniti ptice? Uvijek postoji nešto što možete napraviti. Na kraju krajeva, tvoje namjere su najbitnije. Ono što šalješ u svemir, svemir vraća tebi. Ako ćeš, na primjer, jednu minutu dnevno slati pozitivne misli svemiru, misliš da ti svemir neće to vratiti. Jedna minuta pozitivnih misli je izvanredna inicijativa našeg duhovnog učitelja, Sri Švamija, koju mi preporučujemo svima. Princip je jednostavan. Svaki dan, u svojih 24 sata pronađite jednu minutu u kojoj ćeš svijetu slati pozitivne misli, ljubav, poštovanje i zahvalnost. Možeš misliti da jedna minuta nije ništa posebno, ali sjeti se efekta leptira. Hiljade ljudi diljem planete su se već pridružili ovoj inicijativi. Hiljade ljudi diljem svijeta odvaja po jednu minutu dnevno za planet Zemlju. Iznenadio bi se koliko veliku promjenu ovo može unijeti u tvoj život. Pokušaj. Tako, jednu minutu dnevno, na primjer u 21 sat, kada ste gotovi s poslom, možete sjesti u tišini. Nemojte praktikovati više od jedne minute, samo jednu minutu. To je vrlo dragocjeno. Zapravo sve minute su dragocjene. Ali ono što čini ovu minutu posebno dragocjenom jeste vaša namjera ljubavi i zahvalnosti. Šaljite je majci zemlji, svijetu, ovom svemiru. Tekst preuzet s portala atma.hr, obrada trećadimenzija.com.